prošlu godinu Vukovar sa Sremski župan ocijenio najtežom nakon mirne reintegracije. U Vinkovcima i ove godine prikupljanje i odvoz božićnih drvaca iz odjela za komunalno gospodarstvo pozivaju građane da primjereno odlože drvca. Izloge trgovina krase razni šareni natpisi s popustima, počela tradicionalna sječanska sniženja. Dobar vam večer, dobrodošli u Dnevnik Vinkovačke televizije. Dosta teška 2013. godina zatvorila je svoja vrata, ali se o tomu koliko je loša bila ne prestaje govoriti. Na isto se u novogodišnjoj čestici vidjeli smo osvrnuo i vukovarsko-srijemski župan Božo Galić. Rekao je da je prošla godina za našu županiju bila iznimno teška, pa možda i najteža od svih nakon mirne reintegracije. Ipak planova i optimizma za godinu koja je započela ne nedostaje. Podsjetimo, 2013. godine obilježeno je dva desetljeća od utemeljenja Vukovarsko-srijemske županije i u tom je razdoblju mnogo ulagano u sva područja. Nakon postupka mirne reintegracije prišlo se obnovi ratom razorene županije kako bi se stvorili uvjeti za povratak stanovništva i razvoj gospodarstva. Radilo se na razminiranju, ulaganju u ceste, zatim vodoopskrbu i odvodnju te željezničke pruge. Poduzetničke zone su stavljene u funkciju. No, došle su krizne godine i sve ono što su donijele, a odrazilo se to na sve stanovnike najistočnije županije. Osobito teška bila je 2013. godina, za koju župan Božo Galić kaže kako je za našu županiju najteža od mirne reintegracije. Gospodarstvo je dosta teško, poduzeće, malo obrtništvo, poduzetništvo, poljoprivredni poduzeća, obiteljska propadaju, vrlo teška situacija i zato ja čestitam i zahvaljujem svim onim gospodarstvenicima koji su dali svoj doprinos da spase radna mjesta i da stvari nova radna mjesta, koja je 13. godina bila vrlo teška. Moglo je biti barem malo bolje, drži župan koji zamjera nedovoljnom angažmanu aktualne vlade, čija potpora tvrdi izostaje, te je time otežana realizacija pripremljenih projekata. Mislim da se moglo nešto i više učiniti, da su bile odlučnije i vlada je bila odlučnija svojim potezima, svojim odlukama i ulaskom u Europsku uniju, da se stvarno bile mogućnosti za korištenje fondova i popravak i novih projekata, prolazak, međutim, očekujemo da će to iduće godine se popraviti. U ovoj godini Galić očekuje kretanje u smjeru napretka. Mi smo kroz naše razvojne agencije, kroz naše odjele županijske i gradske i općinske pripremili planove razvoja i spremni smo dočekali, čekamo da se operativni programi donesu, da se definira i da razvojni projekti idu dalje, prije svega u poljoprivredi, šumarstvu, vodnom gospodarstvu, obnovljivim izvorima energije i razvoj kontinentalnog turizma, to je naša strategija razvoja. A rezultati navedenoga, nada se prvi čovjek Vukovarsko-srijemske županije, bit će vidljivi uskoro, te se za razliku od 2013. na 2014. nećemo osvrtati s nelagodom. Oni koji su povodom blagdana u svom domu ukrašavali prirodno božićno drvce, ovih će davno zasigurno razmišljati kamo s njim. Nakon što u vrijeme blagdana da poseban ugođaj, božićno drvce vrlo brzo postane otpad. Kako bi ih se žitelji Vinkovaca lakše riješili, i ove godine je rješenje ponudio Upravni odjel za komunalno gospodarstvo u suradnji s tvrtkama Nevkoš i Cvjećarstvo. Odvoz drvaca počinje nakon blagdana Sveta Tri Kralja. Nakon što smo uživali u njihovoj ljepoti i mirisu tijekom božićnih i novogodišnjih praznika, neizostavni dio interijera u božićnom vremenu, božićno drvce potrebno je i na pravila način ukloniti. Za Vinkovčane već postoji provjerena formula. Grad Vinkovci je svake godine redovito zbrinuo sve božićne jelke, božićna drvca koja su ostala nakon iskorištenosti. Dakle, to rade naše tvrtke Cvjećarstvo i Nevkoš u suradnji. Čiji će djelatnici odraditi kao i svake godine glavni dio posla, prikupljanje i saniranje božićnih drvaca. Nakon Sveta Tri Kralja nadamo se da će biti najveći broj drvaca odložen, stoga pretpostavljamo da će to trajati čitav sljedeći tjedan. Građani pak neće imati previše posla s iglicama i najdražim nam zimzelenim drvetom. Građanima preporučamo da sva drvca božićna iza, dakle, blagdana, u kolektivnom stanovanju postave pored svojih kontejnera, uredno slože, a svi oni ostali, dakle iz privatnih kuća, ako nisu u mogućnosti ta ista drvca zbrinuti na odgovarajući način, preporučamo da iste odnesu
pored kontejnera koji su u njihovoj blizini. Kada je riječ o dijelu kojega moraju odraditi građani, iz Upravnog odjela za komunalno gospodarstvo i uređenje grada Vinkovaca ističu kako građani ispunjavaju svoj dio posla. Načelno da, samo evo dogodi se da drvca složena pored kontejnera netko iz nekakvog razloga razbaci, pa zato ove godine preporučamo da ta drvca ostanu složena, da bi onim djelatnicima Nevkoša i cvjećarstva bilo lakše to pokupiti, posložiti i odvesti na za to odgovarajuće mjesto. Ukoliko svoje drvce i ne iznesete prilikom prva dva dana sljedećega tjedna, ne postoji mogućnost da vaše drvce ne bude odvezeno, jer će djelatnici komunalnih tvrtki obilaziti grad i provjeravati cjelokupno stanje, a sve u svrhu čišćih i ljepših Vinkovaca. Dok se božićni ukrasi polako skidaju, izloge trgovina krase razni šareni natpisi s popustima, počela su tradicionalna sječanska sniženja. Iako su pred kraj godine građani trošili mahom na darove i hranu kako bi blagdani bili što ljepši, prvi mjesec nove godine pred njih je stavio još jedan financijski izazov kojemu unatoč besparici rijetki odoljevaju. Sezonska sniženja 30, 50 pa do čak 70% one mudre potrošače nagnače u potragu prije svega za odjećom. Sezonska sniženja koja su nastupila odmah nakon božićnih blagdana zavladala su trgovačkim centrima, a mnogi su dočekali da odjevni predmet koji su gledali mjesecima konačno bude dio njihove garderobe. Što ste dobroga kupili na sniženju? Pa dvije majice i jedne rukavice. Je li bila povoljna kupnja? Jeste. Oni koji su bili dovoljno uporni i pretražili svaku policu da nađu ono nešto što traže, dobili su ga i do 50% jeftinije. Kupujete li inače hranitelji? Da, obavezno. Umirovljenici smo i onda imamo vremena tako malo zaobilaziti. Pratimo ovako, ali mislim sad ovo posle nove godine bit će jeftinije, zna zašto. Ljudi su istrošili za Božić novu godinu, tako ima unučad, ima djecu. Prema tome oni moraju skiniti cijenu ako misli da profitira, da zarade nešto. Ako će neko peglat kartice, može ovako, mislim teško. Ne tražim ništa. Kada je pak riječ o postotku sniženosti pojedinih artikala, kupci su podijeljeni. Neki će reći da nisu mogli bolje proći, dok su drugi našli predmet koji su tražili, no nisu našli pravu veličinu ili im se ne sviđa cijena. Snizili su i ovo, i obuću i cipele. Ja mislim da će i bolje. Mislim da ne, da je to kod nas još uvijek previše. Ipak ima onih koji troše bez obzira na to jesu li sniženja ili ne. Potrebe ne pitaju, a ukoliko su prilike povoljne, dobro ih iskoristiti. Tražimo njemu nešto za školu, za preobuku i tako. Pa bile su zavjese na akciji, da, dole u Isku. Eto, to smo kupili, da. Kako se kreću cijene? Pa, dosta normalno, da. Bilo kako bilo, valja biti umjeren jer uz prekomjerno zaduženje postoji mogućnosti prekomjerne kupnje stvari koje nam možda nikada neće niti zatrebati jer smo se prilikom kupnje vodili onom za tu cijenu, zašto ne? Stoga prilikom kupnje racionalnost, a posebno na sniženjima je i više nego potrebna. Županijski sud u Zagrebu prihvatio je žalbu odvjetnika Ante Nobila. Josip Perković pušten je iz pritvora i branit će se sa slobode. Jedna je to od tema dana u hrvatskim medijima. U nastavku dnevnika evo još nekih vijesti. Ministar zdravlja Rajko Ostojić povodom najava nastavka štrajka liječnika poručuje da se štrajk neće platiti te da će se u skladu sa zakonskim mogućnostima organizacije rada prilagoditi potrebama. Nakon što je Ustavni sud 20. prosinca ukinuo radnu obvezu bolničkim liječnicima, a predsjednik Hrvatskog liječničkog sindikata Ivica Babić najavio nastavak štrajka, Ostojić je rekao kako još čeka da ga Babić službeno kontaktira o eventualnim daljnim aktivnostima. Babić je najavio da će se vjerojatno idućeg tjedna održati sastanak glavnog štrajkaškog odbora koji će donijeti odluku u kojem će smjeru štrajk dalje ići, što i kako dalje. Jučer su na području policijske uprave Vukovarsko-srijemske zabilježene tri dragovoljne predaje oružja. U dva navrata u Vukovaru osobe koje su željele ostati anonimne su policijskom službeniku za protueksplozijsku zaštitu dragovoljno predale 5 ručnih bombi. U nuštru je od osobe preuzeta automatska puška sa 60 komada pripadajućeg streljiva. Udruga Prijatelji životinja pokrenula je peticiju za izmjenama zakona o eksplozivnim tvarima kojima bi se zabranilo korištenje petardi i drugih pirotehničkih sredstava drugog i trećeg razreda kroz cijelu godinu, s obzirom da stvaraju veliku buku koja šteti životinjama. Iste su udruge danas priopćili kako osim štete koju nanose životinjama takve petarde, odnosno nepravilno rukovanje s njima može izazvati i teške ozljede kod djece, odraslih i životinja.
Već nekoliko godina priželjkujemo Bijeli Božić, no i ova je kao i Silvestarska noć prošao bez pahulja. I dok dobar dio građana smatra kako snježni pokrivač nije potreban jer uzrokuje dodatan posao i prometni kolaps, drugi pak smatraju kako je prava zima itekako potrebna. No za sada vremenske prilike u siječnju više podsjećaju na proljeće. Dva dana nakon Svete Kate snijeg je uistinu stigao na istok Lijepe naše. Mnoge je čak tada i iznenadio. Iznenadio nas je. Pa bome je, ali obavještavali su nas tijekom ovih dana i neka lijepo je. Dok je druge oduševio. Nije iznenadio, vrijeme za snijeg i super je. I vrijeme mu je da padne i treba. U ovo doba već je trebao i biti. I taman kada smo pomislili da ćemo ove godine imati Bijeli Božić i Silvestrovo, scenarij je bio identičan prošlogodišnjem, samo možda malo toplije. Nekada je doček nove godine bio puno hladniji i snježniji. A nekada je siječanj znao biti najhladniji mjesec, što već treću godinu za redom nije slučaj. I dok smo prošle godine osjetili čari siječanjske hladnoće, padaline i temperature ispod ništice, u prvim danima nove godine nekima nisu nedostajale. Prošle godine je bila malo hladnija, ali ova je idealna. I neka tako potrebe, dao Bog, za vijeke vjekova. Vi niste za snijeg, ljubitelji snijega? Apsolutno ne, nikada. No za Katu snijeg je sastavni dio uspomena iz djetinjstva. Ja sam se rodila tu u Đurđancima, nagazila sam se snijega, znate koliko, išla sam u Mikanovce u školu 7 km, 4 godine, tamo 7 nazad, bez ceste, bez igdje išta, snijega po metar. A danas kaže niti traga bijelom pokrivaču, daleko je to tvrdi Kat od prizora u kojima je ona imala priliku uživati. Ovakve vremenske prilike tvrdi njezinom zdravlju niti malo ne odgovaraju. Nikako ne utječe i smeta i kostima i psihi i svemu. Mi smo se na ovo naučili, ali znate šta? Mislim da januar će pokazati zube iza Sveta tri kraja. Katina predviđanja u skladu su i s onima koje donose prognostičke karte. Naime, za ljubitelje zime ipak ništa još nije izgubljeno. Primjerice, poznate snježne zime 2004. na 2005. i 2005. na 2006. su tek u zadnjoj dekadi siječnja obilovale snijegom. Snijega je tada bilo čak i na Jadranu. Također, treba se podsjetiti da je najjača zimska ciklona zadnjih desetljeća za neke dijelove Hrvatske, ciklona Gabor, zimu donijela tek početkom veljače. Sve navedeno ne znači nužno da će sličan scenarij biti i ove godine, no u drugom dijelu prvoga mjeseca možemo očekivati promjene i zimu u pravom snježnom smislu. A kako nas vrijeme očekuje sutra, pogledajte u vremenskoj prognozi odmah iza dnevnika. Ostanite i dalje uz program Vinkovačke televizije. Slijedi emisija Željoteka. Čeka vas Josip Majer. Ugodan vam večer.